muzej je osnovan 2007. godine, znači sljedeće 2017. ćemo slaviti 10. godišnjicu postojanja. I ima zapravo 3 zgrade. Jedna je i glavna, Palača Frizzi u Malom Lošinju. U njoj se nalazi galerija za povremene izložbe i stalni postav u kojemu su izložene 3 velike zbirke uz još neke dodatne eksponate koje nisu u tim zbirkama. Osim Palače Frizzi imamo i muzejsko-galerijski prostor Kula u Velom Lošinju. U njemu je ukratko prikazana povijest Velog Lošinja. I treća zgrada je arheološka zbirka u Soru u kojoj se nalazi lapidari s antičkim i srednjovjekovnim kamenim unucima i već velikim dijelom su izloženi i prapovijesni i antički nalazi pronađeni u Osoru ili u okolici Osora. Posao kustosa je da prikuplja, čuva, obrađuje i prezentira predmete i zbirke vezani uz prošlost Malog Lošinja. Postoje različite vrste zbirki, to mogu biti povijesne, umjetničke, etnografske, arheološke, tehničke, prirodoslovne ili neke druge vezane, ovisno o predmetima koji se nalaze u toj zbirci. Zbirka starih majstora Piperata je nazvana po Giuseppeu Piperati. On je zapravo rođen u Malom Lošinju, a dugo vremena je djelovao kao liječnik u Italiji. Iako je bio liječnik, on je jako volio umjetnost i sakupljao je umjetnička djela po antikvarijatima, po starim tavanima, zapravo gdje god je mogao naći, on je sakupljao umjetnička djela ili stari namještaj ili nekakve druge stare vrijedne stvari. On, budući da je bio rođen u Malom Lošinju, sve je to donosio u svoju vilu u Malom Lošinju koja se nalazila na mjestu današnjeg brodogradilišta. Kada se to brodogradilište proširivalo, vila je srušena, a njegova rodbina je sakupila ta umjetnička djela i tako ih na taj način sačuvala. Fotografije u pozadini prikazuju Mali Lošinj i druga mjesta na otoku Lošinju iz 20. i 30. godina 20. stoljeća. Njih je slikao Dante Lusin, koji je početkom 20. stoljeća ovdje imao svoj fotostudio. U to vrijeme fotografi su se bavili i izradom razglednica, a sam proces izrade fotografije je bio puno duži nego danas. Tako da je Dante Lusin obilazio Mali Lošinj i zapravo cijelo Cresko-Lošinjsko otočje, snimao fotografije i kasnije odlazio kod sebe kući i u svojoj tamnoj komori koju je imao u svojoj kući izrađivao te fotografije. On je umro 1939. godine i njegovu fotoradnju je naslijedila njegova obitelj, odnosno njegova kćer sa svojim suprugom. 2010. godine Lošinjski muzej je otkupio ovu zbirku od Danteovog unuka Marija Pfeiffera i od tada se nalazi u ovom muzeju. Lošinjskom muzeju donirao Andro Vid Mihičić zajedno sa svojom suprugom Katarinom Mihičić. Andro Vid Mihičić je inače rođen u Belom, na sjeveru otoka Cresa, a bio je povjesničar umjetnosti i dugo godina je radio kao profesor na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Sve ove umjetnine su mu darovali njegovi prijatelji umjetnici ili njegovi učenici koji su bili umjetnici. Budući da on i
i njegova supruga nisu imali djece, odlučili su svoju zbirku pokloniti tadašnjoj općini Cres Lošinj, odnosno današnjem gradu Malom Lošinju, i tako su one došle u posjed ovog muzeja. Inače, ova zbirka predstavlja umjetnine koje su napravili umjetnici 20. stoljeća, i to hrvatski umjetnici 20. stoljeća. Jedna je od rijetkih zbirki u kojoj su ravnopravne i slike i skulpture.